Potkraj 19. i početkom prošloga stoljeća polako je u nepovrat počeo odlaziti smireni i tihi pješački Zagreb. Najprije je došla uspinjača, pa tramvaj, a 1901. godine Ferdinand Budicki dovezao je prvi automobil. Promet je u gradskom središtu postao gust. Prvi cestoredarstveni red naš je grad dobio u prosincu 1888. Objavljena su pravila za promet kolnikom, no ubrzo se pokazalo da bi dobro došle i preporuke za hodanje nogostupom. Koliko su aktualne i danas, prosudite sami. Najbolje je držati se desne strane i po mogućnosti desnog nogostupa. Ugibaj se uvijek desno, a obilazi s lijeve strane. Nastoji da se pritome ne očešeš od tuđe rame. Gledaj ravno preda se i to barem nekoliko koraka unaprijed. Ako trebaš naglo skrenuti, tako ćeš imati pregled nad situacijom pred sobom i izbjeći kakav neugodan sudar. Dok hodaš, ne čitaj novine, knjige. A danas bismo dodali ni poruke s mobitela. To možeš puno komotnije učiniti kod kuće ili u kavani. Danas bismo dodali u kafiću. Pamti da je nogostup kao bujica i da je predviđeno da se njime i drugi kreću. Ako žuriš, hodaj linijom najmanjeg otpora i pritome ne zaboravi da si ipak pješak. Na uglovima ulica uspori i budi posebno oprezan. Ne zastaj i ne razgovaraj na sredini nogostupa. Ako već nekog susretneš, pazi da ne budete kamen smutnje. Ako se već moraš zaustaviti, stani na stranu. Ponajbolje u kakvu vežu. Ako pak idete u društvu, nastojte hodati u paru. Damama i osobama od poštovanja uvijek pripada unutarnja, sigurnija strana nogostupa. Pamti da i promet cestom, automobili i tramvaji također voze desnom stranom. Prije nego što ćeš prijeći na drugu stranu, dobro se ogledaj, je li zrak čist? Naslijepo nikad ne prelazi preko ulice, ako ti je draga noga, glava, život. Makoliko bio zanimljiv razgovor sa suputnikom, pazi na zvono tramvaja ili automobilsku trublju. Pazi i na otpatke na nogostupu. Sam ništa ne bacaj što bi moglo nekoga dovesti na sklizav korak. Jer, znaš kako se kaže, tko pod drugim jamu kopa, ne pljuj po nogostupu. Ti savjeti odnose se i na dame, posebno na mame s kolicima. One trebaju biti najopreznije. Na njih se ponajviše odnosi onaj savjet o nezastajkivanju nasred nogostupa ili pred izlozima. U pridržavanju spomenutih pravila nema iznimaka. Pred Bogom, zakonom i na nogostupu svi smo ravnopravni.